poštovane kolegice i kolege, vijeće uključe društva, poštovane načelniče, načelniče, pročelnice, dobrodošli na 19. sjednicu općinskog vijeća općine društva. Evo, još jednom vam svima čestitam Božić i Božićne blagdane. Želim vam sve najbolje. Ako se nećemo, ne vidim da pođe za novu godinu, sve najbolje. Evo, održavamo našu sjednicu, to je jedna malo slučajnija sjednica sa dvije ove točke dnevnog reda. Utvrdili smo da imamo kvorum, pa bi ja odmah krenuo na usvajanje zapisnika za prošle 18. sjednice općinskog vijeća. Ako neko ima nešto za reći vezano za zapisnik, sjedno za riječ. Htio sam odustati, ali ja ne mogu. Ja se pozdravljam, pozdravljam načelnika, donačelnika, sve vijećnice i vijećnike. Zapisnik je korektan i ja ću ga podržati. Međutim, u ovom zapisniku dobro je kad načelnik tumači i kad bude sve od riječi do riječi prepisano. Ja to podržavam i to je tako. A onda mora biti sve. Onda mora biti sve. I što je dobro, načelnik rekao, i što nije dobro, mora se to prenijeti. Evo na stranici 6 zapisnika. Ja sam ponio amandman broj 2. I piše amandman broj 2. Kroz 118 vijećnik HSLS-a Ivan Žeko, pješačke staze u sva tri naselja, ponavljam, u sva tri naselja sa naglaskom na ulicu 12 Rasta. Mene su ljudi iz moje ulice pitali, ja sam reagirao kao sam reagirao, međutim, ovdje piše ulica 12 Rastavnika je vlasnično Hrvatskih željeznica i tamo ne može biti pješačke staze. Evo sad vi meni recite, je li moguće da cesta može proći, koja je bliže pruge, a pješačka staza ne može. To mi jednostavno nije jasno. Ja sam naglasio 12. rasadnika, tamo živim, tamo nema staze, samo jedan dio kod Banožića ovdje ima, a ovo drugo uopće nema pješačke staze. To je jedno, a drugo što me zasmetalo, kad je prije nego ulica 12. rasadnika, načelnik kaže, amandman je smiješan. To me toliko pogodilo da sam morao reagirati, evo to ja, to za mene nije korektno, amandman može biti loš, dobar, vi ga ne morate prihvatiti, možete reći, ne znam šta, reći da je amandman smiješan, to mi ne ide pod kapu. I onda zamjeram predsjednik općinskog vijeća, on je dozvolio da o amandmanima koje su predložili Čuljak, pa i ja, vijećnici raspravljaju. U amandmanu predsjednika raspravlja predlagatelj i načelnik koje je nota bene predlagatelj akta, a to je proračun. Dakle, ja i on. On je predložio proračun. Ja kažem, ja bih napravio ovako, amandman podnosim nas dvojica, on kaže ne prihvaća, ne prihvaća, vi glasujete i sve to. I onda dozvolite da vijećnici komentiraju amandmane što oni po statutu članak 39 stavak 1, evo ne da bi pročitali ako hoćete, pa da vidite to, bi trebali neki vijećnici već znat koji su već drugi mandat. Gospodin Velić možda nije pročitao, ali to nije dobro. Članak 39 stavak 1, o amandmanima se izvještava predlagatelj i općinski načelnik. Tu završava sva priča. Dakle, njegov prijedlog, ja kažem, ja bi ovako, nas dvojica se možemo složiti i ne moramo, i vi odglasujete i to je to. Tako da, evo,
samo toliko i ja ću podržati još jedan put ovaj zapisnik, samo kažem ako nešto kaže načelnik zločesto i to ubijište pa da imam traga. Hvala lijepo. Hvala gospodin Želji. Ja se ispričam, ne sam rekao, neću reći da nisam to rekao. Bila je stavka već pješačke staze. Ako sam rekao da je amandman smiješan, onda sam mislio zato što se tu navodi ulica 12 redarstvenika. O svakom amandmanu vašem, odnosno gospodina Papa i Darka Čuljka, sam ja rekao da sam suglasan i onda je išlo u raspravu. Na svakom amandmanu. Hvala načelniče. Krećemo onda sa prvom točkom našeg dnevnog reda, to je autobusni sat, da je riječ gospodin Načer će izvoditi. Hvala predsjedniče, ja isto sve vas pozdravim, sretan Božić svima, sveti Stjepan, sveti Ivan. Zadnja sjednica je bila 27. prosinca, tako da nešto znači da se još nije izdešavalo. Nije 27. prosinca. Nadam se, ispričali smo. Prije dva tjedna s tijelom je bilo 15. Na zahtjev Ministarstva regionalnog odobreno je 150.000 kuna. Poslali smo im opis sa zahtjevom da ulica Kralja Tomislava je otišla u nebo, odnosno na njihovi 150.000 kuna. Naš plan je bio 1.000.000 kuna i bilo je, rekao sam to na prošloj sjednici, 200.000 kuna nepredviđenih radova, odnosno kanalizacije i vode, odobreno nam je još 150.000 kuna za tu ulicu. I na mjeri 741 Ministarstvo poljoprivrede, agencija, odobreno nam je 1.700.000 kuna za opremanje dječjeg vrtića. Danas smo imali otvaranje ponuda za dvorac, ako se sjećate, dobili smo 800.000 za danu projektnu dokumentaciju, odnosno za izradu glavnog projekta za dvorac. Odradili smo sve što je trebalo odraditi, znači javno objavu na webu, raspisali javni natječaj, danas je u 8 sati bilo otvaranje ponuda, nažalost nijedan ponuditelj se nije javio na natječaj, tako da nam to sad moramo raditi. Raskid ugovora, javne nabave, prekid, odnosno opet javna objava, opet javni natječaj, to ide sad opet neki mjesec dana, tako ako se neko prijavi na taj natječaj, projekt, smanjit ćemo se rokovi tih nekih mjesec dana, a mi pripremamo to da bude gotovo negdje u 5-6 mjesecu, jer je ministrica Žalac najavila da bi išla neki natječaj u 4. i 5. mjesecu za spomenike kulture, odnosno tako za dvorce i nešto slično to. Evo to je, kažem, 15. prosinca do danas, znači prošlo 2 tjedna, ništa značajno, a mislim ako neko želi nešto dodati na raspolaganju se. Hvala vam. Rekao sam. Hvala načelniče, koji ima neko pitanje o tom sadu, da ga postavi. Izvolite. Nema gdje. Gospodine Bešu Kunić. Svi znamo da je zadnje sjednice prošao, a bar vam gospodin Žeko što se tiče on konosterije. I drago mi je, radi se i treba da se ulaže, to su općinska dobra. Pa stoga imam potrebu izraziti isto što
sam i član bio te udruge u Ceriču, Inka Vlada Ceriča. Pitat vas da se može, da vi ste upoznati u toj priči, prije možda jednog 20 dana, i vi i donačelnik, promijeniti nam desna strana ograde na igralištu. Jer ona je sva derutna, šuplja, klimala, bojimo se da sigurno djeca, barem ta desna strana kako će je trpat ćemo blizno da što je kada. S ove druge strane ima nekoliko publike. Hvala, to je to od kućica. Da, od kućica, da. Pa pogledaj što je to, koliko je to, ne znam, sad nije pa... Ne mogu na pamet reći, jer to 10.000, 20.000. Uopće mi je svakako da ćemo gledati da se to sami To je istegno tog metala, ali on je rombak. Ja sam na dopuni sam nešto, u bitnom slučaju preko su radovi ogradu oko cijelog igrališta. I sad slagat ću vas, mislim da mi je kolega rekao koji je tamo i vodi to sve, da je način tiho to platio, mislim kompletno ogradu 110.000 kuna. Znači za cijeli igralište. Je naša vamo duže, zato što seže kako nas premište stoji još jedno 30 metara dalje, znači nemamo onu čistu kocku, ali ta je strana malo duže. Evo to okvirno da se znate rame 110.000 kuna je on za cijeli igralište ogradio. Slučaju pogotovo koji su odgovornost ugrožena djece i ugrožena. Svih nas trebalo smo tamo što prije i gospođa Vivut, rečnica. Pa pitanje, ja vidim kako se rješava pitanje, pa se opitam. Mislim, znam da je i načelnik je već govorio, a je li to uopće ima mogućnost da ljudi sami zovu, da vidim i po Ceriću, se ljudi šale i što ima dosta. Znam da je ono bilo tip-top je prije bio koli kako li, znam da je načelnik rekao da je to dosta skupo, naravno, a kako se, na koji način se to rješava. I drugo pitanje, s obzirom da postoji priča da komunalni redar više nije, znači komunalni, ali ima naznake, već neko će biti i da natječe išao. Hvala, gospođo. U zadnjih vlasniku vam je izašlo 14 pasa i imamo tip. Ugovor je potpisan za četiri psa, sve općine su potpisali. Za mjesec studeni smo dobili 19.500 kuna. Danas me žena neka iza tebe Klaudija zvala. Da, iza tebe kuća, s lijeve strane, gore zadnje kuće s lijeve strane. Briševac, tako je. Da ne smijem djeca izaći van. Tip sam nazvao, ja znači, da li su psi ispred kuće? Nisu. Pa neće tip doći i šetat se po selu, vozat se po selu, vata po selu. Pitanje je uopće da li ih i uzu. Kažem, 14 pasa, uzu bi on svakako, jel? Mi tih 14 pasa plaćamo sad svaki mjesec skroz dok se taj pas ne udomi. Eutanazije nema, to znamo svi, jel? Znači, oni u hranu ga čipiraju, ga liječe, ga plaća to skroz dok su oni tamo. U Ceriću ima isto sigurno jedno 6-7 komada. Ja ne znam kako riješiti sa psima. Da li iznaći neka sredstva pa da se psi svi čipiraju? Ja se bojim da to nisu psi sa područja općine Nuštar, nego da nam to donose iz drugih sela i izbace kod nas. Što se tiče komunalnog redara, Jurica je sa 1.12. otišao u drugu firmu, u županiju točnije. Javni natječaj će ići, mi smo ga htjeli pustiti prošli tjedan, ali mora biti objavljeno u Narodnim novinama. Tako kad smo nazvali Narodne novine, ne može to tako, nego mi vama moramo pustiti uplatnicu da vi to prvo uplatite, pa pratite naše stranice. Kad mi objavimo na našim stranicama, onda vi možete raspisati natječaj. Tako da smo uplatili oglas. Oglas je uplaćen i evo sad pratimo da oni puste i da raspišemo taj natječaj za komunalne redare. Hvala. Gospodin Vedrić, da li općina donira, sponzorira, sufinancira nekoga izvan općine? Vezi. Bilo čega. Konkretno Vukovarsko veleučilište.
Vukovarsko veleučilište. Da, ili nekog, bilo koga, mislim, da nije subjekt iz općine. Pa ako se pojavila koja udruga sa iz grada Vukovaca, ne znam, evo neki dan smo dobili zamolbu, sad ću slagati taekwondo, karate klub i ova plivačka udruga Vinkovci, ne znam kao nabrali su tamo koliko ima djece iz Nuške. Tražili su neka sredstva od 500 kuna. Ne, nisu uplatili ta sredstva, ali tako se zna desiti za takve stvari. Dobre. Vele učilišta, nikakve druge udruge ne. Dobro, samo je to zanimalo, jer sam ja kao Gomar poslao zamolbu, ali vi ste na to nešto razmatrali, ja bi to od toga odustao, sad da sam ja vijećnik, pa da sad općina donira nekom to vijećnik. Čini mi se kao sukob interesa, pa se zahvaljuje pa nedobro. Doniramo mi, Tomislavu Beliću. U udruze koje sam ja predsjednik, onda ne bih htio da nešta, neko može postaviti pitanje, a hvala na namu. Hvala lijepo na pitanju i način koji govori. Ovo je okej, okay, Krivački klub ima stvarno dosta djece, tako neke stvari, sitne donacije, 32 kuna bi možda i pomogle nekim udrugama iz grada Vinkovaca ili grada Vukovara ili već, a koje se bave nuštarskom djecom, a samo takvih udruga nema u Nuštru. Hvala, Ježić, ima još neko pitanje? Gospodin Čuljak, Ježić, Čuljak, Darko. Ja bih za načelnika postavio pitanje, ima napuštena farma u Zavičurni krav. Pa desilo nam se tamo prije dvije nedelje da je lovac upao u jamu. Znači, farma nije ograđena, jama je duboka preko 2 metra, 2,5 metra, ali je puna, nije puna, izbetonirana je okolo 40-50 senata betonom, ali znači ima drezve i ne znam, neke trave preko toga i čovjek je prešao preko toga i upao unutra. Tako da... Farma je privatno vlasništvo. Nema veze da se napravi neki dobri čovjek ili nešto, znači da se ogradi ili to ili... Habor je uzom. Problem je radi djece. Habor je uzom. Desilo se ovaj čovjek odrasno, čovjek je upao unutra. Šta će vam se desiti djete da se upadne unutra i da se udari? Šta je to mi... Eventualno upozorenja... Tamo ste cijeli put kad ste čitao ovdje. Isto. Mislim, nezgodno je, ne vidi se da je puna je skroz, znaš. Ne vidi se mi je skroz, ali puna je, baš je puna, čovjek ne povuk. Pa je nezgodno za taj djete. Ja sam neku traku, jesam stavio okolo i radio, da četim bolca i to straku. Govorimo o ovoj farbi tamo kod mesara, da? Da. Oni Harković. Stajan problem je, nema ograde, nema ništa, znači otvoreno je, otvoren tip, a puna je, nezgodno malo. Hvala. Dalje ima neko što se jave pitanje u aktualnom satu. Ja ću kratko samo neću neko pitanje, samo malo da neke stvari tu vidimo ja kad amandman nije ne prošao koji se ja mislio da se otvaraju neke krucijalne pitanje za općinu. Da ne idu dnevni red, da ne idu u posebnu točku dnevnog reda ili posebnu sjednicu. Pa. Dakle, ja sam, ne samo ja. Prvo, pozdravljam sve aktivnosti koje je načelnik nabrojio. Sada vidimo da je ova godina po meni solidno prošla, da se radi, da treba bolje, sigurno da. Čestitam na opremanju vrtića, 1.700.000 kuna, ove ostale stvari neću spominjati i nisam primijetio da sam čitao zapisnik, dobili smo vaučere 15.000 eura. Isto svaka pohvala, znači možemo i trošiti. I ja sam u prošloj godini, znači 2017. za 2018. godinu, neke stvari gurao sam, neke smo, prvo i osnovno smo gurao spomenik obrane Nuštra. Ne samo ja, svi vijećnici. Sa predsjednikom vijeća i načelnik koji je to odradio. Pa smo riješili novorođeno dijete 3000 kuna. Međutim, ono što nije dobro, a to je ovaj treći amandman, treća stavka ovdje u redu, a to je ŠLC dvorac 300.000 kuna smo odvojili u 2018. godini. Do 30.6.
2018. tamo se nije zabilo ništa. Dakle, bilo je riječi, ne valjaju dozvole, ovako, ne. Dakle, ništa se tamo nije radilo. Stavka mirovala kako je mirovala. Ja sam prije, ne znam koliko dana tamo prošao, 20. otprilike, kada je bila sinokolja u mojom naselju, ja sam našao tamo, vidim nešto se tamo radi. Mene zanima, je li moguće da mi čekamo cijelu godinu? Cijelu godinu, znači, od prvog tražimo dozvole, prekrajamo, mučimo i mi počnemo raditi 20.12. To meni ne ide pod kapu, ne ide nikako. Neću ulaziti ko je dobio, neću, uopće me ne zanima. Ja sam sve amandmane koje sam dosta predlagao, ja sam mislio na operativu građevinsku koja djeluje uopće društvo. Dakle, svi nek taj dio kolača podijele i nek se zadovolje svi. Teško je to, ali ja sam za tu opciju. Ja nisam da se mi zalačim u geto, da ne može Marinko ići natječaj, ne znam ja di, tamo, pošto izvinjam se Marinko, ali od te si branše, da ne mora ići u banku, može ići tamo, ali da se ono što se može dati našim građevincima, imamo 1,5 milijuna šerce dvorac, imamo 450.000 staze, to mogu naše građevinske tvrtke raditi, da kako, javni natječaj, sve legalno, nema to ispod žita ništa, nego da to. I još mi je pala na pamet jedna stvar, vi znate stanje u monasterima. Ja o to više neću, prozboriti, a sad morati. U njihovom pravilu da ide šta je mogu raditi, piše održavanje nerazvrstanih cesta. A me zanima da li je moguće da mi sad kad ne rade ništa, da i oni se uključuju u taj dio. Gore, da li oni mogu nešto raditi, ali ne bi ja ništa da se radi ispod žita i ovako i onako, ako oni mogu koju kunu zaraditi. Stanje tamo katastrofalno, novaca nemaju, pa ako im se da tamo nešto da, ne znam da li imaju oni te strojeve, imaju te bagere, nešto iskopaju, urade, opet ne na štetu općine, nego samo da odrade posao koji je za to, pa evo u tom smjeru samo načelniče da se pogleda malo ništa, da to mora, mislim ja želim petljati u vaš posao, nego samo jedna preporuka da mi tu su zaposleni naši ljudi, oni plaćaju porez na dohodak, puno nam proračun, pa ta 2 milijuna kuna da se podijeli nekako. Teško je to, ali je to moj jedna sugestija, evo ništa više, hvala lijepo. Hvala Mišiću. Prihvaćam vašu sugestiju, ja bih vas molio da sa mnom odete u ponedjeljak u urbanizam. I tako ste tvrdili da ste u Vinkovačkom vodovodu bili i da vam je rečeno da je uopće ništa može dobiti kanalizaciju na 5 mjeseci. Tako ste zadnji put rekli isto, građevinska se dozvola ishodi za 2 mjeseca, a ja vas molim da idete sa mnom u ponedjeljak pa da vidite koja je to procedura. Hvala. Ako je ikako moguće. Hvala. Mislim, to su prve tako odgovori bahati da ja nemam riječ. Ti sad meni kraj traži da ja idem tamo. Ja znam da se građevinska dozvola može dobiti, a dobiti nije za 2, ali za 6 mjeseci. To je traje godinu dana. Kao da pravimo torenu porizu. Ja neću ići tamo, ja, to nije moj posao, ali ja samo kažem da bi ja to prije napravio, evo, ništa drugo. Ako ti misliš bakati, što imaš lek šerif, što nisi smenio, onda prema meni nemoj biti tako. To ja neću dozvoliti. Ne tebi, nego nikom. To je prešlo malo. Gospodine Ivane, ja sam bakatim. Vi smijete svi svašta reći, ja ne smijem nikom ništa. Hvala. Ako je moguće, ali ne znam koja je to ulica, gospođa Marija Marić, po kojoj je žoga. Je li se tamo postoji mogućnost da se možda naspe nešto ili... Nisam sad bila, ono zadnji put da sam bila dosta kod nje, no, blato je. Tamo neće ići vjerojatno asfalt. Cesta je, nasuta između ceste i njenu kuća i njene kuće ima. Znači ima staza do njene kuće. Jedina kuća ima neki 150-200 metara. Staza postoji, betonirana, a evo, vidit ćemo da se moći iste. Pa tamo je problem, ono kad padne i piše. A traktori kad ste vidimo, to je bilo više ovako. Da. Slobodno, jeste. To je stvar uvijek možete, ne vezano za forum. Da. Od pravika. Hvala. Hvala.
ima još neko da se javljaju sa pitanjem o tom satu. Dakle, si ti nešto meni bi? Ništa, završamo se drugu točku, mam to ono sad prelazimo na drugu točku. Prijedlog, to je prijedlog odluke o imenovanju zastavnog radnika, imate uzornik. Pa evo, svake godine, znači temeljem Zakona o zdravstvenoj zaštiti, mi dobivamo imenovanje o zdravstvenom radniku na pozorniku, tako je su za prošlu godinu bili Blanka Hundar, Lucija Jatjelić, Mislav Šimunić, Ante Blaženović i Vladislav Nadaš. Tako je ove godine od njih prijedlog poslan na Alu Mozančić i Zvonimira Jatjelića, što moramo raditi preko općinskog vijeća i dostaviti u službenom vjesniku. Vi ste nabrali prošle godine, promijenili ste dva, mislim, liječnika, možda i više. Ovdje nema ni jednog liječnika. Je li to praksa da... To smo dobili, to mislim da vidi tako. Mi svojih mi ne odabiramo. Ne, ne, ja ne pregovaram to sad, da, da ste vidi nešto. Nego možda, ako ste se raspitali, da li je praksa da je... Ovo je medicinsko osoblje, ali nisu liječnici. Ono što to liječnici je. Ne znam, pa ako možemo dobiti liječnika, to je bolje da je liječnik. Pa evo, ja koliko znam, ovaj gospodin Blaženović je u Vukovaru radi patolog. Šimunić je otišao u Njemačku, to je bio doktor u Ceriću. Gospođa Lucija Jakinić je doktorica u Mikanovcima. Ove dva je, ne znam, Blanko Kupar i Vladislav Nadeš. Da, ali ove su tehnička. Da, vidim. Sam imala dvije situacije, to zove mi to da je samo papirologiju riješi jer to već prije toga utvrdi neku drugu. Mislim. U većini slučajeva je tako, upao sam. Ali ne mora biti. Ne mora biti. Može biti nasilna smrt, može biti... Može biti svašta. Mrkozornik, liječnik će privočiti neke stvari. Da, postoje procedura, svakom slučaju ti... O to, okej, okay. Ja samo sam počeo raspravljati, možda bez veze. Zanimalo je, možda mu nužda može dobiti liječnika na pozornika, da imamo ipak... Pa mi imamo, ja se pričam isto, mi imamo naša dva liječnika, možda oni ne žele da to bude. Da. Da. Na našem A koliko ja znam, dom zdravlja i ugovorni subjekti nešto se ne šmekaju, ne daju se pitanje li uopće ponuđeno i tako. No, dobro. Da, oni ga ugovaraju, to je po njegovoj, oni su to dalje, vjerojatno, znaju zašto. Ja, možda neko nešto isto želi na taj način, pa nije, možda je baš Ivankovo ili druga sela dobili liječnike, a nama to dali, možda principijelno možemo reći, a ti je nama doktor. A mislim, kako je dobro. Samo kao za raspravu nešto, pa što mi stalo. Ja bih ja znam, samo kratko. Mi smo sad dobili taj dopis i to je gotova stvar. Mene zanima odakle su ti ljudi. Da li je moguće da mi utječemo, da možda imamo te struke, ne znam šta je to, te struke. Bas, medijski tehničar. Da li mi možemo da sad kažemo imamo iz Ceriča Marin? To je više medicinska sestra. Sve u redu. Da li mi možemo utjecati da mi kažemo nećemo ovo odakle, ne znam, iz Vinkovaca, hoćemo našu nuštarku, ne znam ja, pa ako imamo te struke iz Ceriča Marinca, nije bitno. A po mene ja vidim da to gotova stvar, da je to odjel taj predložio i ne znam odakle su ti ljudi. Lakše bi nam možda bilo da se iznuštra pa da kad se nešto desi da ako imamo te struke. Ako možemo mi, ako ne možemo, onda... To je plaćena funkcija. Tako je. Mislim da tu mi ne možemo ti sada oni to raspoređuju za općine. Pa i po blizini, vjerovatno su neki tu iz Vinkovaca sa Slavije ili šta. To oni među sobom. Ja možem. To je njegova... Da bi onda trebali obavijestiti Mještane, brojevi telefona ti brojni. Ima i glas neko bude uvijek. Aha, brojevi ljudi i sve. Pa vidi, to u većini slučajeva, ne znam, ne daj Bože da se nekom nešto desi, uvijek dolazi naš doktor iz ambulante, jel? Koji kaže šta je, odnosno
taj doktor samo dođe da potpiše dokumente što je Klaudija rekla. Jel? Doktor ustanovi smrt, a ovaj samo potpiše dokumente. Znači, sama doktorica naša će reći, za ne daj Bože, ej, zovite Almu iz Zvonimira. Njih se svakako, ja sam pričala pacijentice, njih se svakako mora nazvat. Znači, bila naša doktorica ili hitna da dođu i utvrde. Mrtvozvonik se svakako mora nazvat jer onda on mora doći, dati papire, s tim papirima onda može se ići u mrtvačnicu dalje, već gdje ide. Znači, svakako procedura mora ići prvo liječnik pa mrtvozvonik. Znači, on je zadnji, on ni ne utvrđuje u biti smrt. On samo daje papire na osnovi onog što je doktor. On radi birokratske stvari, upravo da. On daje dozvolu da možeš dalje popupati, ali svakog liječnik mora biti. Od to zvodnosti i pregleda, ukoliko je nešto sumnjivo, sjećam se kad je ona doktor Švagli, kad je onaj gazda hotela ubio ženu. Isto je bilo sve, to su tada je mrtvozvonik bio doktor Švagli, koji je nešto bilo sumnjivo, a je ustanovio da je žena ubijena. Ali mislim, da uopće nije tema. Okej, ali svašta se da događa i uopće. Nije baš ni mrtvozvonik, baš samo onako, jel? Treba bi biti. Bore, ajde. Više, dajmo drugu točku. Nemo vrema treba bojka u najem zastavnom pravom na glasovanju. Koje ste glasovali? Prvo bi drugo bi dobro. Dobro. Da, sve. Ko je za? Protiv nema, uzdržanih nema. Evo s ovim smo završili današnju sjednicu, pa vas pozivam na večer, to je domjenat koji smo prijavili u večer večnica za sve nas. Hvala lijepo na dolazku. Sve najbolje, vidimo se.